Kada govorimo o toj temi, evo radi informacije i zdravstvenim djelatnicima i javnosti, Vlada kantona Središnja Bosna, Ministarstvo zdravstva i socijalne politike i radna tijela, odnosno pregovarački tim Vlade i dalje vrši određene aktivnosti kad je riječ o potpisivanju kantonalnog granskog kolektivnog ugovora sa sindikatom uposlenih u zdravstvu kantona Središnja Bosna. Mi smo imali već jedan krug pregovora i jasno smo i nedvosmisleno dobili odgovor od kantonalnog odbora sindikata da ne prihvataju onu ponudu koju smo mi, znači kao pregovarački tim Vlade, dali sindikatu. Poslije toga smo opet u ministarstvu i u pregovaračkom timu Vlade radili i dali smo jedan novi prijedlog. I taj novi prijedlog ćemo mi najvjerojatnije dostaviti kantonalnom odboru sindikata, da li putem pošte, da li direktno na sljedećem, u sljedećoj fazi pregovora za koju ja mislim da će biti idući tjedan. Isto tako, svi ti dokumenti koje mi želimo potpisati sa kantonalnim odborom strukovnog sindikata, treba imati na umu da oni sadržajno trebaju, kao što sam rekao i u prethodnim izjavama, sigurno poboljšati materijalni status zdravstvenih djelatnika i to povećanje satnice bi definitivno bilo prvi put nakon 9 godina, ali isto tako sa druge strane trebamo čuvati i stabilnost i sigurnost Nacionalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, koji je faktički financijski operator sustava, i ako ne vodimo brigu ili računa o likvidnosti i solventnosti Nacionalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, onda možemo doći u problem ne samo zdravstveni djelatnici, nego kompletni sustav zdravstva, pa evo i mi kao svi potencijalni pacijenti. Pa evo, ja još jedan put pozivam normalno i kantonalni odbor sindikata i sve uposlenike u zdravstvu, pa čak evo i ravnatelje javno zdravstvenih ustanova, da se uključi i u ove sve aktivnosti i da u jednom kompromisnom rješenju potpišemo ovaj ugovor na godinu dana. Isto tako, zdravstveni djelatnici trebaju da znaju da bi ovo povećanje bilo na godinu dana, s tim što bismo opet, kako to i zakon predlaže, da bismo nakon tih godinu dana ponovo razgovarali o satnici, s tim da ne bismo išli ispod dostignutih iznosa kad je u pitanju satnice.